Pozdrav gladna braćo, danas opet jedna ovako drugačija emisija, javljam se iz auta, zašto? Naime, opet smo dobili par dojava o jednoj lokaciji koja navodno nema baš dobru hranu. Radi se o Kebab Club Fast Food Grillu u Dugom Selu, adresa Zagrebačka ulica. Recenzije na Google kažu da je prosječna ocjena 3,9. Tu se najviše polemizira o ćevapima, o kebabu, o usluzi, ali ono zašto smo mi došli u Dugo Selo jest napraviti objektivnu recenziju ovog mjesta, tako da ostanite sa nama, idemo na degustaciju. Evo nas, dragi gurmani, znam da možda riječ gurman nije najprikladnija sad za ovu priču, ali daćemo priliku, nećemo imati predrasude, neću se ravnat prema recenzijama, iako su 3,9, ali ću vam pročitati neka razmišljanja njihovih gostiju. Evo ovako, zadnja prije 18 sati kaže čista petica. Prije tjedan dana, vrlo bahato i bezobrazno osoblje, jako loša atmosfera s neljubaznim pogledima i izrazima lica, sve u svemu katastrofa, usluga, hrana prosječna. Onaj debeli lik s naočalama mi je psovao mater zato što sam platio sa 100 eura narudžbu od 20 eura. Prije svega užas, od ugođaja koje je kao na sprovodu do psovanja mladima. Kuharica je uzela zelenu salatu rukama prljavim i počela trgati rukama i stavila s ostalom salatom. U salati samo korijeni. Prije 2 tjedna naručio sam mali kebab i dok sam tražio blagi umak, posluživač je stavio ruku u gaće i onda stavio umak sa tim prljavim rukama. Ono što sam ja naručio danas, to je njihova mesna plata za 2 osobe koja košta 19 eura. Ok cijena. Za današnje prilike Hrvatsku ovo je solidna cijena, nije preskupo ako bude obilno. I uzeo sam doner ili kebab mali 3,50, miješani umak, ukupan račun 22,50 eura. Ajmo pokazati kebab. Inače, dok smo kupovali taj kebab, nije baš izgledalo obećavajuće. Dosta onako crno, izgorjelo, kao da im dugo stoji. E sad, ovako to izgleda iznutra. Ima tu malo ovih tamnih dijelova. Mislim, kuži se po strukturi mesa da nije najsvježije. Čim to potamni, to znači da ili nemaju nekakav promet, ili ga imaju, ali ne znam, duže im možda stoji kebab. Ili im je samo danas duže stajao, možda im se nije prodalo brzo kako su oni htjeli. Znači, miješan jumak, ljuti, blagi, salata, krastavci, kukuruz. Barem sam dobio salvete, inače ih ne dobijem. Da. Ajmo prat meso. Gledajte. Tu se vidi da je to sve suho. Duže njima stoji taj kebab. Kad se on često ne reže, kad nema protoka ljudi, onda to ovako izgleda. Da, radi se o onoj klasičnoj, kako ja to nazivam, jeftinoj kebab pašteti, mljevenom mesu, koja je prepuna aditiva, dolazi najčešće zamrznut u ovakve fast foodove, ali ovo je najkomercijalniji kebab koji možete uzeti gdje imate maksimalnu zaradu. Moje mišljenje osobno da ovo nije pravi kebab. Ovo je ono najgore. Gdje je to od onih turskih kebaba ili ono što sam jeo u Beču, Austriji. Ovako. Ok mi je ovdje što je sve onako fino balansirano, znači salata ima taman. Ajde, ovo pecivo nije baš neka kvalitete. Vidi se da je to suho. Suho takvo je i zagrilano. Dobije tu svježinu, ali nisu uspjeli do kraja. Znači, ovo nije prava lepinja, kakva bi trebala biti za kebab. Meso je ispod prosječne kvalitete. Stajalo im je. Ne mogu sad reći da ima nekakav čudan okus, ali mi nije ukusno. Ako uzmem omjer cijene i kvalitete, 3,50 za mali kebab, ovo je nekakva petica, ne više od toga. 5. Idemo sad na platu za 2 osobe, da vidimo što su nam pripremili. Izgleda obilno, bože. Dobro. Lepinje, ok. Izgleda kako izgleda. E sad, idemo malo prokomentirati izgled ove plate. Imamo pileće ražnjiće, to je bijelo meso, imamo ćevape, pomfri ispod i ovo je pljeskavica. Ajmo s ražnjićima. Klasika. Zato ja nisam pobornik da se uopće piletina daje u ovakvim fast foodovima ako ne znaš raditi piletinu. Piletina je suha i sušena do kraja, odnosno doslovno je život izvučen iz nje. Okus nije loš, ali to je doslovno uništena piletina. To je ono, jedeš ako moraš. Zato kažem, ne znam zašto ljudi u fast foodovima toliko inzistiraju na toj piletini ako je ne znaju napraviti. Znači skroz suho, to se vidi. Mislim, pogledajte, nema tu sočnosti, ništa. Prava piletina kad se dobro napravi, ona se onako lijepo trga, ostane sočna. Ocjena za piletinu 5-0, ne više od toga. Ajmo sad na pljeskavicu. E sad, kod pljeskavice se vidi da se radi o onom najjeftinijem mesu. Vi već znate moj izraz da se radi o mesnom pripravku. Ako se sjećate, to sam spominjao kod hrane od bake praseta. Znači, ako želite zaraditi maksimalno, onda kupujete ovako meso i onda vam pljeskavica ovako izgleda. Gumena, puna soli. Da, to je baš to. Mesni pripravak, da zaradiš pare, osjetiš samo sol, tu sočnosti nema, nema onog mirisa na grill, vjerojatno se radilo o ploči. Mislim, kao što sam rekao i kod piletine, iz nje je izvađen sav život. Evo. Sad, da li tu ima soje, nema. Ja sad kad ovo zagrizem, uopće nemam pojam da li se radi tu o junetini, mješavini, junetine, svinjetine. Doslovno je toliko bezlična i neukusna da uopće ne znam ono. Jedem nešto što liči na meso. Tako da ocjena za ovu pljeskavicu je 4 i to je maksimalno. Bio sam darežljiv. Još mi je najbolji ovaj krumpirić. Što su mi ovdje dali? Ajvar. I malo luka. Ćevape ne bih previše komentirao, maleni, izgoreni s ove strane. E sad, da li je to sve izgoreno ili je pokupilo od roštilja koji se nije redovno čistio, ne znam. Ajmo napraviti presjek ćevapa. Više je kuhano iznutra, malko čak i sirovo, nego što je to pečeno. Kao što znate, ćevapi, ako želite da ostanu sočni, a dovoljno pečeni, morate ih često okretati na roštilju na grilu. A ako ih držite samo na jednoj strani, pa onda eventualno jednom okrenete na drugu, onda dobijete ovo. Izvana su malo izgorjeli, odnosno jače pečeni reš, a iznutra su polukuhani. Idemo probati ajvar, pošto kajmaka nisu imali. Ajvar, čista ona trgovačka komercijala, vodenast, bez onog pravog okusa po paprici, najjeftiniji ajvar. Da vidite, namočena dobro, čak malo i ovako sparena i više nego što bi trebala biti, a nismo ju sad previše držali. Doslovno smo u roku 5 minuta uzeli to iz fast fooda i otvorili. Znači nije imala vremena se toliko spariti. To je vjerojatno umočeno u ulje, vodu, možda vegetu. Ajde, barem nisu pretjerali sa začinima. Jako loš okus lepinje. Gnjecava, neukusna, previše sparena. Nije ovo dobro. Ovo je baš loše napravljeno. Čak nije toliko lepinja ni nekvalitetna koliko je ovo loše izvedeno. Ono što mene muči kod ovakvih fast foodova, što to rade ljudi koji očito ne poznaju gastronomiju, nemaju osnove. Ja mislim da bi svi vi mogli bolje spremiti ćevape, bolje napraviti ove ražnjiće, a da o pljeskavici ne govorim. Konkretno, za ovu pljeskavicu, ovu gumastu smjesu, bolju možete pojesti ako uzmete iz trgovačkog centra, koja nije neka sreća. Mislim da sam vam sve s time rekao. Ocjena za ćevap 4,5 maks. 4,5, ne više od toga. Jedino što je bilo korektno, iako nije tako izgledalo, ali ni to ne bi preporučio, je bio kebab. Ovo ostalo, ovo je po meni sramota da dobijete ovaj nivo kvalitete za koliko, 19 eura. Ljudi moji, mislim, komentirajte mi i vi kako vama to izgleda, kako vam izgleda ova pljeskavica, kako vam je ovo pečeno, kvalitetu ajvara. Sve vam govori da najviše jedem krumpir. Evo, lepnju ne bi komentirao više, znači grozna je. Nekakva ukupna ocjena za cijelu ovu priču je 4,5. 4,5, ne više. Ne mogu reći da je trovačnica, ona klasična, da me sad boli želudac, iako ćemo posljedice tek vidjeti nakon ovog snimanja, ali ovo je ono najniži oblik fast fooda. Ovo ne uzimaš da uživaš u hrani. Evo, vi komentirajte ako se ne slažete sa mnom, slobodno, argumentirano mi napišite ako vi smatrate da je ova hrana dobra i da vrijedite novce. I to je to, ljudi. Nadam se da ste zadovoljni ovom recenzijom. Slobodno mi preporučite u koment sekciji neke lokacije za koje smatrate da nisu dobre. Mi ćemo ih obići kad budemo imali vremena i ocijeniti. Zapratite nas na svim društvenim mrežama, YouTube, Instagram i gledamo se u idućoj epizodi Gastro tražilice. Pozdrav!